Općina Petrijanec u posljednje 3 godine uspješno je provela 2 europska projekta usmjerena na zapošljavanje teže zapošljivih žena te pomoć starijima i nemoćnima. Na tom je području zaposleno 10 gerontodomaćica koji su se brinule za 80 korisnika. Nema toga što gospođa Marija ne zna napraviti. Komunikativna, radišna i vesela kao rođena za posao gerontodomaćice. Ja imam 7 korisnica, svaki dan 2 ili 3 i radim sve što im treba. I čistim perat i u dućan, ljekarnu, doma sve kaj treba, drva u kući, unutra kupovnu WC, sve treba počistiti. Ja to sa radošću radim. 80-godišnjakinjoj Ivki iz Majerja postala je više od prijateljice. Spremna je doći na svaki njezin poziv. Ja vam kažem, unuka je, ja ne brem drva voziti, ona ako ide kam drugom, ali ja ju zovem, ona dojde kam i dopela drva kad si kurim. Velima svaka im čast. Nakon obavljenog posla vrijeme je za druženje i razgovor. Pričamo jako puno i šta se događa, u kojem mjestu i sve jedno drugoj prenašamo i tak stvarno nam je super. Starijima, nemoćnima i usamljenima pomoć gerontodomaćice neprocjenjiva je. Osobito tijekom pandemije i u ruralnim sredinama kao što je Petrijanec. Smatram da je projekat jako dobro odjeknuo na području općine Petrijanec gdje smo imali oko 80 korisnika. Samim time korisnici su imali jednu redovitu dnevnu skrb i pomoć oko osnovnih potreba u kući. Ukupna vrijednost projekta je 925.800 kuna. Projekt je trajao 15 mjeseci. Zaposleno je 10 žena te je voditeljica projekta. Vrijednost ovog projekta višestruka je. Iz općine stoga apeliraju da se program nastavi. Omiljeno okupljali